Matija Klarić i Jelena Malnar, konzultanti CPM odjela u poslovnoj inteligenciji, pokazat će na demo modelu fiktivnog poduzeća, proizvođača prehrambenih proizvoda i proizvoda široke potrošnje, glavne funkcionalnosti IBM Cognos TM1 platforme, namijenjene za planiranje i izvještavanje. Model obrađuje poslovne scenarije, budžetiranja i prognoziranja prihoda od prodaje, te operativnih troškova i troškova marketinga. Dobar dan svima još jedanput. Evo ovako, mi bi nastavili današnju prezentaciju. Znači, naša prezentacija sljedećih sat vremena je nekako logični nastavak onoga što ste čuli do sada od kolegica, od nekako teoretskog dijela samog planning procesa i ovako prezentacije zadnje slađene o samom alatu. Pa se mi nastavljamo na to na način da vam pokažemo praktično, logirat ćemo se u alat i pokazat ćemo kako izgleda jedan, recimo, demo jednostavnim modelom. No, evo, prije nego što krenemo da se predstavimo, kolegica Jelena. Da, ja sam Jelena, znači radim u poslovnoj inteligenciji, u performance management odjelu. Sa Matijom radimo znači na projektima implementacije ovakvih sustava za planiranje i izvještavanje. Da, ja sam Matija Klarić. Evo, nas dvoje smo znači, dio ekipe Corporate Performance Managementa u poslovnoj inteligenciji. Znači, evo, malo generalno sad šta ćemo pokazati. To je jedan demo model koji uključuje nekako, smo se odlučili nešto što bi moglo biti svima poznato, nekako generalno je svima jasno, znači nekakav model prodaje. Pokazat ćemo planiranje prodaje, količina cijena, plan marketinga, operativne troškove, kapitalno ulaganje, dobiti na kraju jedan planski RDG. Pa evo, počet ćemo na način da će Jelena prvo pokazati administraciju sustava, šta pretpostavlja administracija sustava, šta uključuje znači, priprema ulaznih podataka za proces plana. Tako je, znači i od Dine i od Slađane ste već čuli da svaki takav sustav za planiranje spaja se na različite izvorišne sustave podataka i zapravo da bi osvježavali i imali u samom sustavu za planiranje sve one podatke koji su najfriški i koji konzumiraju direktno iz takvih izvorišnih sustava same zapise. Proći ćemo prvo kroz administraciju samog modela. Da bi pristupili samoj administraciji, ulogirat ćemo se preko ovakvog prozora na samu aplikaciju. Znači, svaki korisnik u našem modelu i općenito u modelu za planiranje ima dodijeljeno svoje korisničko ime i lozinku i spaja se preko ovakvog portala na samu aplikaciju. To znači da sama instalacija i konfiguracija Team One obavlja se na jednom centralnom mjestu, znači na samo jednom mjestu, dok se kod korisnika, odnosno na njihovim lokalnim računalima, nema potrebe da se obavlja ikakva dodatna konfiguracija i instalacija. Znači, na aplikaciju ću se spojiti kao administrator da vam pokažem prvo tu administraciju našeg modela. Znači, Matija je već rekao da imamo zapravo aplikacije koje se bave, odnosno koje se odnose na planiranje prodaje i marketinških troškova. Dakle, to je sa ove lijeve strane ova prva aplikacija. Zatim imamo aplikaciju posebnu za planiranje operativnih troškova i kapitalnih ulaganja i imamo naravno administraciju, odnosno aplikaciju koja nam vodi do administrativnog dijela ekrana. Znači, nakon logiranja svi korisnici zapravo vide ovakav portal na kojem imaju popis svojih aplikacija za koje su im dodijeljena prava. Mi smo se logirali kao administratori sustava i iz tog razloga vidimo sve aplikacije koje smo kreirali na našem modelu. Sa desne strane ekrana pak vidimo nekakve različite ikone koje nam pomažu pri administraciji, odnosno definiranju postavki za svaku pojedinu od tih aplikacija. Pa tako sam administrator sustava ne treba odlaziti na neko treće mjesto i definirati prava, na primjer za aplikaciju prodaje i marketinga, već može ovdje direktno na portalu definirati da neki korisnik ima dodijeljeno pravo od sljedećeg mjeseca, na primjer za ovu aplikaciju. Osim dodjele prava, moguće je i definiranje određenih postavki same aplikacije, na primjer jezik ili opis same aplikacije koji bi omogućio korisnicima da već na tom prvom ekranu vide, odnosno pročitaju koja je namjena te aplikacije i kocaka koje su dodane u tu aplikaciju. Ulazak u aplikaciju radimo na način da jednostavno kliknemo na link koji nas vodi do ovakve stranice.
i na njoj možemo vidjeti nekakve korisničke upute koje smo mi napisali. S obzirom da imamo jednog administratora, nismo zapravo u modelu definirali nikakve specijalne korisničke upute koje bi bile potrebne za administraciju modela, nego ovdje tu jednostavno piše da ova aplikacija služi za administraciju modela za planiranje. Naravno da svako poduzeće može imati jednog ili više administratora samog modela i ovdje onda možemo korisno pisati nekakve specifičnosti koje je potrebno odraditi prilikom administracije modela. Osim ovih korisničkih uputa možemo dodavati i komentare. Komentari nam se vide ovdje kod statusa komentara gdje onda možemo pratiti kada je zadnji put ovakva jedna aplikacija administrirana, što je sve obavljeno u toj administraciji i na taj način možemo kontrolirati taj proces administracije. Ok, samu administraciju, odnosno ekran na kojem radimo administraciju, otvaramo preko ovog linka i otvara nam se u sljedećem prozoru ovakva aplikacija. Znači, mi smo za naš model razvili, odnosno izmodelirali ovakav ekran gdje imamo njega smo zapravo podijelili na više dijelova. Prvi dio se odnosi na osvježavanje samih dimenzija za planiranje. Slađa je već bila spomenula da same dimenzije su grupirane u određene kocke i te kocke zapravo označavaju pogled na podatke, bilo realizaciju, bilo plan. Pa onda imamo u našem modelu nekoliko različitih dimenzija, poput proizvoda, tržišta, mjesta troška ili kupaca i te dimenzije nam se vuku iz naših izvorišnih sustava. Dakle, ako želimo osvježiti jednu ovakvu dimenziju, potrebno je samo pokrenuti proces, odnosno kliknuti na jedan od ovih batonića i na taj način osvježavamo samu dimenziju tržišta. Isto vrijedi i za sve ostale dimenzije. Dakle, ovo bi uvijek bio nekakav prvi korak kod administracije modela, znači da se iz izvorišnih sustava uvijek povuku najsvježiji podaci u model za planiranje. Sljedeći korak je odabir scenarija i označavanje mjeseci realizacije. Mi ćemo u našem modelu danas pokazati kako u TM1 možemo raditi forecast, odnosno prognozu. I sukladno tome definirali smo ovakvu mapirajuću kocku, odnosno parametarsku kocku, koja dijeli mjesece na actual mjesece i planske mjesece. Administrator sustava ovdje treba zapravo označiti koji mjeseci su mu actual mjeseci na način da za njih kaže da su to read mjeseci, a koji mjeseci su planski mjeseci i koji od tih mjeseca mogu biti otvoreni za unos. Znači, mi ovdje u našem modelu imamo prvih 5 mjeseci actualsa i radimo znači 5+7 forecast. To znači da korisnik kada se ulogira, odnosno sam planer kada se ulogira u samu aplikaciju, kada otvori jednu kocku, on će u toj kocki moći unijeti podatke samo na one mjesece koji su forecast mjeseci i na nikakav način mu neće biti dopušteno da mijenja realizaciju ili da mijenja mjesece realizacije. Kada imamo definiranu ovakvu mapirajuću kocku, na temelju nje punimo podatke. Dakle, imamo tehničkih poteškoća ili nemamo. Dakle, imamo batonić sa ove strane ekrana koji se zove preuzimanje realizacije. Dakle, pritiskom na ovakav baton preuzimamo realizaciju i zapravo punimo našu aplikaciju sa actualsima iz izvorišnih sustava. Dakle, nakon što smo osvježili dimenzije i definirali scenarij, povukli smo realizaciju. Sljedeći korak nam je definiranje nekakvih generalnih parametara koji će nam vrijediti za cijeli model. Mi u našem modelu planiramo po tržištima i imamo dimenziju kupaca. Dakle, kažemo da nam planer ulazi na tržište i da može planirati na svom tržištu i na svojim kupcima. Da bi mi znali kojim kupcima prodajemo na kojem tržištu, imamo ovakvu parametarsku kocku u kojoj definiramo da određeni kupci pripadaju određenom tržištu. To znači da korisnik koji uđe u aplikaciju, na primjer na tržište Austrije,
moći će vidjeti samo one kupce koji su dodijeljeni tom tržištu. I neće postati nekakva mogućnost zabune da korisnik zaboravi promijeniti kupca i da unese podatak, svoj planski podatak na nekog kupca kojeg zapravo uopće nemamo na tom tržištu. Dakle, tome služi ova naša mapirajuća ili parametarska kocka. Osim nje, kao posljednji nekakav korak administracije, imamo definiranje stope amortizacije. Ovdje smo rekli da ćemo pokazati na koji način možemo iz same administracije utjecati na cjelokupni model. Dakle, to su generalne pretpostavke modela koje definiramo u administraciji koje vrijede za cijeli model. Znači ovdje kod definiranja stope amortizacije rekli smo da nam se zgrade amortiziraju po stopi od 20%. To će vrijediti za cijeli model bez obzira na to u kojoj aplikaciji ili u kojoj kocki mi konzumiramo ovaj podatak i ovo polje. Ovime možemo zaključiti da je sama administracija cijelog procesa planiranja u našem modelu relativno jednostavna. Dakle, imamo jedan ekran na kojem imamo sve batoniće i sve parametarske kocke koje nam omogućuju da iniciramo neki planning proces i da ga administriramo na vrlo jednostavan način. Sa ovim dijelom smo završili i nakon što smo spremili ovakve promjene, možemo zatvoriti ovaj ekran i vidjeti da su nam zadnji predani podaci, to su bili od jučer, da sam ja išta izmijenila u smislu mapiranja ili promjene stope amortizacije. Ovdje bi imali današnji datum. Znači na taj način možemo smanjiti nekakvu ili kontrolirati zapravo administraciju modela, jer ne trebamo voditi računa o tome da li je netko drugi posao administracije obavio umjesto nas, s obzirom da na jednom mjestu imamo informaciju o tome kada je ta administracija zadnji put obavljena. Što se tiče ostalih aplikacija i toga kako zapravo planirati, to će vam sada Matija ispričati. Ok, ja ću, s obzirom da radimo ovako na računalu, ostati sjediti, nadam se da nećete zamjeriti. Evo, znači, ništa, idemo dalje. Radili smo dio administracije procesa plana i ajmo reći da krećemo sa planiranjem prodaje i troškova marketinga. Pa ću ja onda sad ostati ulogiran s ovim jednim korisnikom administratorskim koji ima sveobuhvatni pogled, to jest ima prava na čitavu strukturu aplikacije, kako bi vam pokazao, malo objasnio ovaj jedan ekran workflowa, gdje u principu preko kojega nadziramo sveukupni proces plana. Znači, kolegice su u prijašnjim prezentacijama spominjale, imamo ovdje jedan hijerarhiju odobravanja, koja u principu prati organizacijsku strukturu našeg poduzeća i preko nje dodjeljujemo neke odgovornosti, to jest vlasništvo nad setovima podataka za koje su određeni planeri zaduženi da ih planiraju. Tako da smo mi podijelili ovdje, malo prije Jelena pokazala u administraciji da smo mapirali tržišta i kupca. Znači, ulaskom preko čvora bilo kojeg od ovih tržišta, svako tržište vidi svoj set unaprijed definiranih kupaca preko kojih planira prodaju i troškove marketinga. Znači, to na način na koji možemo pratiti proces plana je preko principa ovih nekakvih statusnih ikona, gdje vidimo konkretno za regije Južne Europe, na primjer i Zapadne Azije, da preko ove ikone žuto, pola bijelo, da je proces plana započet, no da nisu sva tržišta unutar regije završila, to jest započela svoj plan. Konkretno na Hrvatskoj možemo vidjeti, na primjer, da je osoba zadužena za Hrvatsku počela unositi plan i da je planiranje u tijeku. Dok za, recimo, tržište Austrije po njezinoj ikoni vidimo da proces plana još uopće nije otpočet. Tu je jedna ikona koja nije prikazana bi bila zelena, koja nam ukazuje, što ćemo vidjeti kasnije kad ćemo završiti plan za jedno od tržišta, koja nam ukazuje da je plan završen i da u principu čeka nadređenu osobu za odobravanje toga plana. Ok, to je sad s ove lijeve strane što se tiče hijerarhije odobravanja. Onda s desne strane da malo pojasnimo. S desne strane
Znači opet imamo neke statusne ikone. Sad trenutno ovaj čovječuljak znači da je neko osoba je preuzela vlasništvo nad čvorom Hrvatske i konkretno možemo vidjeti koji korisnik, koje korisničko ime je trenutno logirano u Hrvatsku, koje ima pravo unositi podatke, koji je preuzeo pravo unošenja podataka na Hrvatskoj. Također imamo podatke što je Jelena spominjala o zadnje predanim podacima i mogućnost unošenja nekih komentara na sam čvor. Samo da pogledam da li imam negdje. Evo ga, na primjer, ovdje na Izraelu smo unesli primjer. Znači svaka osoba koja ima mogućnost pogleda na određeni čvor ima mogućnost ostavljanja svog komentara, nekakvog završio sam plan uz taj datum i ostavljam komentar, ne znam, da sam imao specifike na ovim i onim slučajevima i ostavi komentar svom nadređenom koji odobrava njegov plan kojega on na ovom centralnom portalu također može vidjeti. Ostaviti njemu komentar i cijela ta konverzacija se može pratiti preko portala. Ok, ništa. Znači to je bio jedan cjelokupni pogled. Znači sad smo administratorskim korisnikom koji vidi sveukupnu hijerarhiju, sveukupni proces. Idemo se sad ulogirati sa jednim određenim korisnikom koji ima pravo na tržište Hrvatske. Znači mi korisnike tog tipa u TM1, u sustavu TM1 zovemo kontributori, znači to su osobe koje su zadužene za unos plana. Ok. Znači preko korisničkog imena koje sam unesao, sustav mi prikazuje samo one aplikacije na koje mi je dodijeljeno pravo da se imam pravo s njima baviti i planirati u njima. Konkretno ovaj korisnik ima pravo na aplikaciju plana prodaje i marketinga, pa ja pokrećem aplikaciju i sad vidimo da je ovo hijerarhija, to jest lista odobravanja, skraćena samo na tržište Hrvatske, s obzirom da s ovim korisničkim imenom s kojim se spojio imam pravo samo na to tržište. Znači ja ću klikom na čvor otvoriti maske za planiranje. Ok. Evo sad smo dobili jedan početni ekran, znači koji je definiran prilikom modeliranja samog sustava. Znači obično se dogovore nekakvi defaultni ekrani koje će korisnik vidjeti na početku, gdje možemo u principu vidjeti našu masku za planiranje. Ona je podijeljena po dimenzijama, što smo ranije spominjali da su nekakvi poslovni pogledi na podatke. Znači konkretno evo, za plan prodaje u kojem planiramo količine, smo složili pogled na taj način da u redovima vidimo proizvode, sveukupnu hijerarhiju proizvoda. Sad rezolucija nam je malo niska pa ne stane baš puno na jedan ekran, ja ću scrollat da uočite da s lijeve strane imamo tu nekakve proizvode. Te uz njih, za svaki proizvod je ugnježdene su financijska, uz količinu su ugrađena i financijska slika za taj proizvod. Znači njegova bruto prodaja, rabati, financijska odobrenja, neto prodaja, do bruto 1 dobiti. Također gore u kolonama razvrstali smo unos podataka po mjesecima, a sad da se dotaknemo onog praktično da vam pokažem šta znači pojam multidimenzionalnosti. Znači uz ovaj recimo 2D pogled, znači redove i kolone, imamo mogućnost multidimenzionalnog slajsanja, to jest presjeka podataka. Znači konkretno uz proizvode i mjesece ja za prodajni pogled sam definirao i dimenziju kupca. Znači to mi ulazi kao nekakva treća dimenzija u moj pogled. Ja sad imam mogućnost u ovom kontekstu gore reći ok, prikaži mi dane podatke samo za kupca many market. Znači odabirom tog kupca moja maska za planiranje mijenja automatski vrlo lako podatke, prognoze, znači to jest realizacije za prvih 5 mjeseci pred napunjenje planom do kraja godine za toga kupca. Također mogu te podatke pogledati i u nekoj drugoj valuti, u eurima. Znači to je jedan od segmenata koje možemo također definirati prilikom inicijalne administracije procesa gdje unesemo nekakve parametre tečajeva
koji onda vrijede također za čitavi proces plana. Znači kune preračunavamo po nekom tečaju na euro, one koje mi unesemo u administraciji. Evo i također možemo vidjeti povijesne podatke plana, koje vidimo da smo u ovom slučaju sve stavili kao read opciju, znači nemamo mogućnost mijenjanja povijesnih podataka. To je jedan podatak koji dolazi kao ulazni u sustav i služi nam samo kao podloga za kreiranje prognoze. Također što bih vam ovdje pokazao, da uz ovakav defaultni pogled koji nam je dan na ulazu u samu aplikaciju, znači kako bi se složili nekakav recimo jednostavniji pogled za planiranje, mi možemo preuređivati raspored ovih dimenzija i cijelog ovog ekrana. Znači ja ću da kako bi bilo lakše, s obzirom da su mi količine jedino otvorene za unos, kako bi se olakšao život, uzet ću jednostavno klikom miša ovu kućicu gdje piše prodaja, dovući ću joj kontekst. Evo i tu su već automatski odabrana količina, znači ja sam se pozicionirao količinu i sad unosim samo količine po listi proizvoda. Trenutno sam pozicioniran na jednog određenog kupca i znači otvoreni su mi mjeseci za unos, oni koji smo definirali u inicijalnoj administraciji, znači to su mjeseci prognoze. I sad recimo ja želim mijenjati količinu i tu imam jednostavan upis podataka, znači recimo da kažem ok, 16 je bio plan, 16 komada, ja ću to povećati na 20 i želim tih 20 komada da vrijedi do kraja godine. Znači imamo tu nekakvu mogućnost da ne moramo unositi na svako posebno polje, pogotovo kada je ta plahta jako široka, nego jednostavno Cognos prima komande rasporeda podataka, pa evo sad sam za kokos čoko rekao 20 komada da mi vrijedi do kraja godine. Uz tu tehniku unosa, naravno klasičnu, imamo mogućnost spredanja podataka. Pa što znači spredanje? Znači da se ja mogu pozicionirati na jedan viši nivo, znači reći na totalu kupaca. Okay. Na totalu kupaca i recimo vidimo da je tu total proizvoda. I sad trenutno tu nekakvih 6633 komada u lipnju mjesecu. Ja ću sad reći za cijeli lipanj da mi on preraspodijeli vrijednosti na način da kao nekakav postotak rasta. Znači ja sam jednostavno ne želim komplicirati život u svakoj ćeliji nešto unositi. Ja ću reći da mi vrijednost od 6633 poveća za recimo 5% prema dolje, znači u tom mjesecu. I da to doda. Znači na ovu vrijednost koju imam, sad će on po svim proizvodima i svim kupcima koji se nalaze ispod povećati ravnomjerno tu vrijednost za 5%. Ok, total mi je jako narastao zato što su vrijednosti svakog pojedinačnog proizvoda narasle. Znači uz unos postotnog povećanja imamo mogućnost, također imamo mogućnost raspodjele podataka prema nekom ključu. Konkretno ovdje pokazat ću vam primjer raspodjele prema recimo prošlom mjesecu. Znači unosim na kolovozu, ja ću reći da mi je prognoza količina iz srpnja služi kao ključ gdje ću unesti vrijednost. Znači trenutno je 6,5 tisuća, ja ću reći 7 tisuća. Znači sad ću vam 7 tisuća komada rasporediti po ključu, po znači, nekim omjerima vrijednosti unutar mjeseca srpnja. Ok. Znači to je bila ta nekakve osnovne funkcionalnosti unosa podataka. Ok. Sad ću probati ovo vratiti nazad, pa da vidimo što smo imali prije. Znači ako više toga stavite, ne znam, digni ovo 5%, svi ti... Promjena da li se vidi? Da, sve te promjene, nekako lista promjena.
Da, znači sustav ima mogućnost transakcijskog loga. Znači mi recimo u nekom trenutku planer napravi izmjene na planu s kojima nije zadovoljan, ali ih je već unesao i onda ima mogućnost nazvati administratora sustava i reći, ok, korisnik taj i taj, promijenio sam u ovoj kocki po ovim dimenzijama podatke, otprilike ovo vrijeme, i onda administrator sustava kroz taj transakcijski log ima mogućnost vidjeti sve promjene. Ne bi to već na razini usera, evo sad recimo pokušavam raditi i napravim recimo 5-6 promjena, ali gdje mogu to ispratiti, koje sam polja, koje sam uvjete stavljao i gdje? Aha, pa konkretno mislim da čak uvjete ne možete pratiti, ako mislite to, da vidimo... Sad negdje stavim, digni ovo za 10%, smanji mi ove redove za 20%, ja to ne vidim. Da, mislim da, evo konkretno sad da vam iskreno kažem... Vi možete se tu zaigrati malo više toga i sad ili ćete resetirati sve pa ne zapamtiti što ste sve napravili. Ok, znači ono što možemo, što znam sigurno da možemo napraviti je koristiti mogućnost sandboxa. Znači nekakvih verzija plana. Ja sad recimo imam jednu verziju u kojoj planiram povećanje 2% po svim... Da, jedan sandbox. I onda koristim drugi sandbox u kojem povećavam na neki drugi način i imam mogućnost... Ako hoćete napraviti kombinaciju sandboxa, to baš ne. Ili u istim sandboxu pa napraviti svaki put napraviti iteraciju pa još povećati za uvijek. Malo je to komplicirano. Mislim, zapravo sve sandboxe se mogu baciti. Znači, taj sandbox bi trebao predstavljati nekakvu strategiju koju vi pokušavate nešto napraviti. Kažete, ok, u ovom moram priznati samo da nije bio zahtjev takav. Nisam, ali ako bi htio, znači mogli bi imati jedan pogled koji će vam zapisivati te vaše transakcije upravo ovdje da bi vidjeli. Uvijete koje stavljate. Promijenio sam ovu vrijednost sa jednog sa A na B i zapravo sve što se radi. Ono što bi vam eventualno još mogu koristiti je da komentirate. Znači, postoji mogućnost dodavanja komentara. Ako neku liniju povećate za 5% i želite znati da ste to povećali za 5% i možete staviti komentar na tu ćeliju. Znači, možete se vidjeti onda lista komentara. Da. Pa to je ovo. Evo, dodaj komentar. Znači, povećao sam... I ima negdje onda neka oznaka da se vidi sva polja koji su s komentarima. Da. To je onda to. Za 2%. Ok. Dobro, sad odgovorim još kolegici pitanje, znači unosa postotne promjene. Ok, ja sam malo tu zabrzao sam malo, pa u principu sam imao jedan grešku u unosu podataka. Da, ja sam dodao, da, u principu iskreno ne znam ni šta je napravio, ali evo sad ću ja napraviti ponovo pa ispravno da vidimo kako bi to trebalo biti. Znači tu imamo jednih 6.500 komada, znači na totalu proizvoda u lipnju po svim kupcima. I sad da kažem, ok, želim sve proizvode za sve kupce u tom lipnju povećati za 10%. Idemo nešto okruglo da se znamo otprilike izračunati. Znači postotak promjene, kažem 10%. Ovim odabirom dolje, kažemo da to vrijedi od moje pozicije kursora prema dolje i kažemo dodaj, znači da poveća za taj iznos. I kažem promijeni. I to je otprilike to, znači nekakvih 600 i nešto komada je dodao. I sad kad bi išli računati na svaki pojedini proizvod i svakog pojedinog kupca, uvidjeli bi da je to povećanje. Ok, dobro. Drago mi je da smo to isto raščistili. U principu, evo, što se tiče ove maske, to je to što sam htio reći. Možemo ići dalje na plan cijena. Znači, trenutno ovdje smo definirali neke količine po proizvodima i kupcima. Sljedeći nekakav standardni korak u procesu plana prodaje je bio definiranje cijena po proizvodima, gdje smo mi ovdje napravili mogućnost unosa planske cijene za svaki proizvod, unosa nabavne cijene, gdje odmah u ovoj kocki možemo vidjeti neku razliku u cijeni. I dali smo mogućnost unosa rabata koji se definiraju na proizvodu. Znači, s obzirom da su to nekakve cijene napunjene, već mislim ja mogu promijeniti za jednu, pa ću reći da svuda bude 9. Ovako. A recimo mogu koristiti tehniku da kažem da su rabati za sve proizvode u lipnju 5%. Pa kažem ovako. I onda mi sustav kaže ovako nešto.
tu ću reći 6%. Ok, znači, sad ćemo pokazati kako u principu unosom na jednu masku automatski sustav obračunava rezultat na temelju tih unosa u ovoj početnoj masci. Znači, opet ću se vratiti na one promjenu pogleda, gdje mene sad zanima ovaj financijski rezultat s obzirom da sam unesao količine i cijene. Pa se vraćam nazad, pozicionirao sam se na total kupaca i total proizvoda. I ok, sad možemo popratiti konkretni podatak. Znači, evo, kokos čoko, samo malo. Ok, ja kažem kokos čoko. Izabrat ću jednoga kupca. S obzirom da cijenu definiramo po proizvodima, one vrijede za sve kupce. Ok, sad je tu bila nekakva količina, znači imamo 9 je cijena u lipnju, planska, a količina nam je bila 22, i što otprilike je taj umnožak, znači kao bruto prodaja nam je sustav izračunao. Dalje onda primjenjuje parametar koji smo unesli kao rabat. Znači, rekli smo da 5% rabat primijeni na iznos bruto prodaje, iz čega smo dobili iznos rabata, i onda automatski sustav dalje računa neto prodaju, kasnije ćemo vidjeti da, prema nabavnoj cijeni trošak prodane robe i dolazimo do neke bruto dobiti. Ono što bi tu još napomenuo, što smo složili recimo na jedan specifičan način, je parametarska kocka, jedna plana financijskih odobrenja, gdje smo, znači, u ovoj kocki smo definirali nekakve rabate po proizvodima, pa smo htjeli pokazati nekakav način definiranja popusta i na kupcu. Pa smo to odlučili pokazati preko financijskih odobrenja, gdje smo rekli na temelju nekog raspona količine prodaje da dodjeljuje određeni popust. Evo, kako smo rekli da je količina za meni market kupca između 5... čekaj samo, pardon. Ok, znači šta trenutno radim? Primijetio sam da mi fale nekakvi podaci u masci, pa sam primijetio da mi je subset, znači presjek podataka koji je trenutno prikazan, ne odgovara. Znači, ono što mi treba je čitav ovaj set podataka. Znači, sad sam rekao sustav da mi povuče... pardon. Ok. Malo smo zapeli, ali sad ćemo mi to brzo. Daj. Ja se ispričavam na zastaju. Dobili smo sad što smo htjeli inicijalno. Znači, definiramo polugodišnje i godišnje rabote po kupcima, gdje smo odredili nekakve razrede. Znači, ako kupac proda između 5 i 7 tisuća komada proizvoda,
odobrit ćemo mu popust od 1,25%. Što ćemo pokazati su troškovi promocije. Znači ovo je isto jedna klasična maska za unos prema nekim tipičnim marketinškim troškovima. Ono što bi tu bilo specifično i važno napomenuti je da je ovdje riječ o jednoj drugoj razini unosa plana, znači u drugoj razini planiranja. U planu prodaje planiramo na razini proizvoda i kupca, dok marketinške troškove promocije unosimo na razini brenda. Znači ako si ja pogledam ovdje, pomaknem pogled i kažem, ok, razlike su neke male među brendovima, ali dobro, ipak jesu. Znači ja sam sad složio pogled takav da po svim brendovima vidim ukupne marketinške troškove. I ono što moj sustav radi, kako smo mi definirali prijenos podataka, što želimo postići je da na kraju RDG, koji je kao neka finalni rezultat ovog našeg procesa, imamo mogućnost pogleda na RDG. Samo malo, opet problemčići. Ono što želimo vidjeti je RDG na razini proizvoda i kupca. Znači, ok, kako ćemo postići to? Prodaju možemo dovući bruto prodaja, rabat, financijska odobrenja, neto prodaju do bruto 1. Povlačimo na egzaktnoj razini proizvoda kupca s obzirom da su planirani na toj razini. Dok troškove promocije planiramo na razini brenda, a kupca uopće nemamo. Znači, ono što smo mi ovdje napravili je da smo definirali kao ključ rasporeda, to jest alokacije troškova marketinga, smo odredili neto prodaju, što možda u praksi ne bi bio slučaj, ali evo čisto za primjer alokacije u našem demo modelu smo to tako napravili. Pa evo da vam pokušam to pokazati, što konkretno to bi značilo. Ok, ovdje ću... Šta sam htio dobiti? Aha, tu sam se složio troškove promocije ovako, ok, RDG, ovdje ću dovući proizvode, promijenit ću si pogled podataka RDG-a, gdje sam doveo u redove proizvode i reći ću da mi prikaže marketinške troškove. Dobro. Ok, ono što možemo vidjeti ovdje, znači čokolada s okusom, brand čokolada s okusom u lipnju ima planiran trošak od 172,15 novaca i to prenosimo u RDG i taj podatak zaista je egzaktno takav na razini brenda. Dok budući da trošak taj nije planiran na proizvodu, alociramo ga na razinu proizvoda preko ključa neto prodaje. Znači, sistem je prije upisa ovog podatka 172 na razinu proizvoda učitao neto prodaju i te omjere neto prodaje, znači recimo rum čoko i kokos čoko, njihov omjer unutar brenda čokolada s okusom nam je služio kao ključ za preraspodjelu troška tog brenda na proizvod. Ok. Sad ću vratiti pogled na starom. Znači, ja sam tu preuzeo sad ulogu jednog kontributora plana, jednog od planera i recimo da sam ja ovime rekao da sam završio svoje planiranje. I šta sad želim napraviti? Želim pospremiti podatke i želim čekati da bi kompletirao svoju viziju u smislu da li želim predati plan na odlučivanje, želim da kolega, to jest kolegica, zadužen za drugi dio procesa plana, znači zadužen za planiranje operativnih troškova i CAPEX-a, da završi svoj plan, gdje ću onda ja na RDG-u dobiti uvid, automatski će mi doći podaci operativnih troškova i amortizacije na moj RDG, gdje ću sukladno tome moći analizirati dobit i prema tome ću odlučiti da li ću predati taj plan na reviziju
ili ću još neke stvari mijenjati. Pa znači recimo da ja u ovom trenutku želim samo, a ne, krivo sam stisnuo. Dobro. U ovom trenutku želim samo sejevati taj plan, tako. Pa ćemo vidjeti sad kasnije kad Jelena će sad opet preuzeti i odraditi dio operativnih troškova, pa ćemo vidjeti šta znači to na rezultat dobiti i samo submitanje, to jest predavanje podataka na reviziju. Ok, zapravo ovom aplikacijom, odnosno u zadnjih nekih 15 minuta, htjeli smo vam pokazati na koji način odnosno koji imamo mogućnosti za unose podataka. A sad ćemo vam pokazati na koji način mogu automatski komunicirati aplikacije, odnosno kocke i prijenos podataka bez obzira na to da li se nalazi u jednoj aplikaciji ili u više njih. Znači, Matija je sada bio spojen na aplikaciju koja se zove plan prodaje i marketinga. Ja ću se sada odjaviti i prijavit ću se kao drugi korisnik, kao korisnik koji je zadužen za planiranje operativnih troškova i kapitalnih ulaganja. Dakle, nakon logiranja ja više ne vidim Matijinu aplikaciju, sada vidim novu aplikaciju, to je plan OPEX-a i CAPEX-a. Za same aplikacije vrijedi isto što i Matija već objasnio, znači isto postoji definirana hijerarhija odobravanja i na isti način možemo pratiti statuse ili dodavati komentare, pregledavati tko je trenutni vlasnik čvora i u kojem je trenutno statusu planiranja tržište koje smo mi nazvali Južna Europa. Ulazim u samu aplikaciju i ovdje će mi se sada otvoriti 3 templita za unos podataka. Počinjemo sa kapitalnim ulaganjima. Ono što možete primijetiti je da su meni sve ćelije sive boje. Da bi ja uopće mogla započeti sa unosom podataka, ja bi trebala prvo preuzeti vlasništvo. Preuzimanje vlasništva znači da korisnik, odnosno planer ili kontributor, mora kliknuti na opciju na alatnoj traci koja se zove preuzimanje vlasništva i time će označiti i reći svim ostalim korisnicima da je to osoba koja je trenutno odgovorna za unos plana i da nitko drugi ne može pregaziti te podatke ili ih unositi. Znači, klikom na preuzimanje vlasništva otvorili su mi se forecast mjeseci za unos, a na samoj aplikaciji stanje mi se promijenilo u rezervirano i znam da je vlasnik, odnosno vlasnik sada ovdje stoji moje ime. Ok, u ovoj tu prvoj kocki CAPEX-a ja sam zapravo odgovorna za definiranje, odnosno unos kapitalnih ulaganja za svoje tržište. Dolje pri dnu ekrana već imam nekakav komentar kojeg mogu pogledati. I ovdje vidim da ovu investiciju za distribucijska prava treba povećati za 7%. Ja ću samo to napraviti. Znači kažem na preraspodjelu vrijednosti i odaberem postotak promjene. Investiciju povećavam za 7% i kažem da dodam. Ovdje smo još stavili jedno tekstualno polje u kojem je moguće unijeti neki podatak, pa onda ja sad mogu unijeti da sam povećala distribucijska prava na ovom tržištu. Dakle, osim komentara, aplikacija mi dozvoljava i unos nekakvih tekstualnih podataka u samo polje i na taj način mogu isto tako pratiti same promjene. U sljedećoj kocki OPEX-a, odnosno operativnih troškova, imam kao i Matija, znači prednapunjene podatke na forecast mjesecima sa planom za tekuću godinu. Te podatke isto tako mogu mijenjati. Mogu ih mijenjati na bilo koji način na koji ih je već mijenjao Matija, znači ili postotnom promjenom ili preraspodjelom u odnosu na neki određeni mjesec. Recite. Te promjene što radite, da li vi imate mogućnost, znači kopirate to od nekog drugog usera, kontributora, njegove podatke, preuzmete i sad vi tu nešto mijenjate. Da li imate mogućnost poslije pregledati u, Sandboxu ili bilo čemu? Krenuo sam od originala toliko, moje promjene su toliko, baš onu deltu. Tako je. Znači, Sandbox opciju ćemo pokazati na nekakvom konkretnom primjeru nešto kasnije. Međutim, ovdje na alatnoj traci postoji nekakav niz ikona koje nam omogućuju da upravljamo samom aplikacijom i samom kockom. Za kreiranje samog Sandboxa odaberemo ovu ikonu za Sandbox i kažem da želim kreirati Sandbox kojeg ću nazvati test.
I ovdje sada u ovom prozoru vidim da sad radim nad verzijom podataka koja se zove test. I ako tu promijenim nekakvu promjenu, na primjer tu unesem 100, vidim da mi je ta ćelija plave boje. Ta ćelija plave boje mi nije nikako utjecala na moj defaultni pogled i na onaj pogled kojeg mi vide svi ostali planeri ili svi ostali korisnici mog modela. Da, ali ta plava boja i sad kad imate hrpetinu ovih brojki, je vrlo teško zapratiti. Da li možete imati nekakav zbirni izvještaj kao račun dobiti gubitka, da ste si i njega preselili u Sandbox i hoću vidjeti tamo na konačnom EBIT bilo čemu, hoću vidjeti na profitu sve te moje promjene, imam ih 100-tinjak, koliko će to utjecati, baš samo tu. Tako je, da. Znači može biti kreirana kocka unutar same aplikacije koja će sadržavati sve podatke koji će biti promijenjeni u ovisnosti o ovim našim templatima. Takvu kocku nemamo ovdje, ali takva kocka je na primjer RDG kocka u ovoj prvoj aplikaciji gdje mi možemo u realnom vremenu vidjeti na koji način naša promjena količine utječe na dobit. Možda samo još jedan komentar. Znači ako te muči, da li ti možeš sad uzeti Sandbox 1, usporediti ga sa Sandboxom 2, to nije defaultno. Znači da staviš sad Sandbox 1 tu, Sandbox 2 tu i kažeš kolika mi je delta. Ali smo imali tu situaciju sad u jednoj implementaciji baš CMana i to smo riješili tako da smo mi kreirali dimenziju koja se zove playground. I na tom playgroundu smo onda rekli za koje veličine želimo deltu računati. Pa nismo rekli da želimo za sve veličine i na svim pogledima, nego na tim nekakvim krajnjim pogledima smo rekli ok, tu želimo deltu, tu želimo deltu, tu želimo deltu. Ako dobro razumijem, znači niste stavili na sve dimenzije mjere, nego samo na određene dimenzije. Za koje smo se dogovorili. Znači, nije bilo ono u smislu hoćemo na sve, nego smo baš izabrali, rekli smo ok, želimo samo na ovo. To je onda stvar do implementacije, samog načina implementacije. To nije u toolu, kako bi rekao, po defaultu. To nije defaultno, nego smo tu dimenziju playgrounda uveli baš zbog toga da možemo pratiti razliku između svih unesenih scenarija koje smo testirali na nekakvim ključnim pokazateljima. Jer mislim, pitam zato što je osnova odlučivanja je usporedba razlika. Ako radimo ovakve utjecaje, radimo onakve utjecaje, želim vidjeti ono što je bolje u konačnici. A u konačnici kroz one trpetine, raznih view-ova, dimenzija mjera, tu u konačnoj brojci želim vidjeti točnu razliku. Koji bolji je playground. Sad tako to moraš svaki put implementirati, dobro, okej, ima rješenje. Ok. Znači stali smo na kocki u kojoj planiramo operativne troškove i ovdje možemo za primjer reći da nam rastu nekakvi režijski troškovi i da želimo njih prognozirati, pa ćemo onda na primjer na komunalne usluge isto unijeti neki podatak koji će na primjer biti prebačen do kraja godine. Ja sam sada znači u ovom defaultnom sandboxu. U Capexu sam definirala, odnosno povećala naša distribucijska prava. Vidim da mi se amortizacija izračunala od listopada tekuće godine i da mi ona u totalu iznosi 963. Istu tu amortizaciju vidim odmah na nekakvom ekranu koji više nije podijeljen, odnosno nije na toliko niskoj razini kao ova kocka Capexa, već je ovo tu pogled koji zbraja zapravo amortalnim ulaganjima. Sa ovom aplikacijom sam zapravo gotova, nakon što spremim podatke. Podaci mi postaju crne boje, znači više nemam podataka koje vidim samo ja, već ove podatke sada vide svi korisnici u sustavu i takve podatke ću sada submitati. Submitanje podataka znači da sam gotova sa svojim planom i da te podatke želim poslati svom šefu na pregled. Moj šef je onda taj koji meni treba reći da li su ti podaci njemu u redu ili nisu. Znači ovom akcijom submita ponovno se mijenja moj status koji sada postaje zaključeno, a moj šef prima mail o tome da je potrebno da pregleda tržište Južne Europe i da me ili odobri ili ne odobri. S obzirom da u ovoj aplikaciji amortizaciju prenosimo u RDG,
a RDG nam se nalazi u aplikaciji za plan prodaje i marketinga. Matija će se sad spojiti pa će vam pokazati na koji način je ono što sam ja unijela utjecalo zapravo na njegov plan. Okay. Da, tu bi samo htio napomenuti da osim nekakve nadređene osobe, znači nekakav kolega čiji posao i plan ovisi, na primjer u ovom konkretnom našem slučaju, ja bi dobio, na primjer, mail također sa obavijesti da je plan operativnih troškova završen, pa da ja mogu revidirati svoj plan prodaje, na primjer, s obzirom na dobit razdoblja ili tako nešto. Znači, možemo se vratiti nazad u plan prodaje. Ok, znači sad ovdje ono što možemo tu demonstrirati je da u principu su to dvije odvojene aplikacije, znači operativni troškovi i prodaja, to jest RDG u ovom slučaju smo stavili i ovdje po tržištima pregled, znači kao dvije odvojene aplikacije gdje prijenos podatka funkcionira automatski. Znači Jelena je nešto unesla u aplikaciju Opexa, pospremila je te podatke i ja ih automatski vidim ovdje. Koji su također se događa nekakva alokacija, s obzirom da je tamo razina planiranja konta i mjesto troška, gdje ovdje dolazimo na razinu tržišta kupca i proizvoda, isto po određenim ključevima koji su definirani prilikom modeliranja. Ok, recimo uzet ćemo za primjer lipanj i gledamo operativne troškove od 50.379. Aha. Ovdje nam je razlika u podacima. Mislim iz razloga što nismo uključili u prijenosu podataka baš sve ukupne operativne troškove. Zapravo je razlika u tržištima. Aha, upravo ste, da, tako je. Znači, možeš. U prvoj aplikaciji, znači plana Opexa i Capexa, planiramo na regiji. Dok u ovoj aplikaciji planiramo na nivou tržišta. Nam je onda na Hrvatsku nije nam sjeo ukupan iznos amortizacije, odnosno operativnih troškova, već je sjeo alocirani iznos. Ok. Znači, recimo, nakon prenosa operativnih troškova, ja vidim da ok, zadovoljan sam sa onim što je isplanirano i recimo želim se spremiti svoju masku i svoje podatke, to da vam pokažemo još jednu funkcionalnost. Želim se pospremiti uneseno u Cognosu kao snimku u Excel. Znači, sustav ima automatizirano ugrađeno eksport podataka u Excel. Evo, to funkcionira prilično brzo i jednostavno. I nakon toga kažem da su podaci, još jedan put sam ih predao i poslao sam na odobravanje. Znači eksport, i ovo trenutno sam poslao eksport podataka kao snimku. A s tim da imam ovdje gore još jednu opciju koja kaže sloj. Što znači da tu eksportam dinamički pogled. U tom slučaju ovom gornjem, kad bi eksportao podatke, dobijem jedan dinamički pogled gdje osim što se podaci osvježe, one također ima mogućnost ovog drag and dropa, znači promjena filtera, rasporeda dimenzija u Excelu. Što će Jelena kasnije pokazati kod scenarija what if analize. Evo i ovime sam završio plan prodaje i marketinga i zaključio svoj plan. Znači nekakav scenarij bi tu sad bio da osoba odgovorna za odobravanje plana sad se spoji u sustav i ide u reviziju plana na način da pogleda da li su maske, da li ono što je isplanirano u planu prodaje marketinga odgovarajuće.
Pa mi smo to zamislili da je sad Jelena preuzme ulogu reviewera i spoji se kao reviewer na sustav. Samo ne znam kako stojimo s vremenom. 12. Ali sljedeće će možete to pokazati. Ok, ja znači kao reviewer ove aplikacije ulazim u nju i sada više ne vidim samo tržište Hrvatska, nego vidim sva tržišta koja su meni dodijeljena. Znači ako uđem na Južnu Europu, vidjet ću one podatke koji se nalaze na mojem računu, vidjet ću one podatke koje je Unija Matija. Te podatke onda mogu pregledavati i vidjeti na koji način utječu na račun dobiti i gubitka. Mi smo tom useru, znači koji je zapravo odbravatelj, dali mogućnost da unosi podatke, odnosno da ih mijenja. Ako vi imate takvu organizacijsku strukturu koja ne bi trebala dozvoliti takvim ulogama da mijenjaju podatke, već samo da ih pregledavaju, onda se i to može baviti i mogu se naravno definirati takve postupke. Ok, nakon ulaska u aplikaciju želim provjeriti Matijin plan. Znači, spustit ću se na tržište Hrvatske. I provjeriti kolika mi je prodaja prema kupcima koji imam na tom tržištu. Znači, zamijenit ću proizvode i kupce i odabrat ću, na primjer, samo bruto prodaju. Ok, odabirom prodaje vidim da mi je zapravo najmanje profitabilan kupac ovaj meni market, pa želim provjeriti zašto. Znači koliko sam prodala njemu, a koliko sam prodala nekom drugom. To mogu provjeriti odabirom količine i vidim da na ovom kupcu zapravo prodam nekako najmanje svojih proizvoda. Prije nego što preuzmem vlasništvo, reći ću Mati da ne prihvaćam njegov plan i da ga rejectam. Znači, dostupna mi je ova ikonica za reject i Matija će sada primiti mail da se ja ne slažem sa iznosima koje je on unio i da ću ja unijeti nove. Dakle, preuzimam vlasništvo i sada mi se za unos otvaraju forecast mjeseci na količini i reći ću da zapravo na ovom kupcu mogu prodati 30% više nego što je unio Matija. Znači radim postotak promjene od 30% prema 10%. Ok, nakon što sam unijela, odnosno povećala samu prodaju prema ovom kupcu, želim vidjeti kako mi to utječe na RDG. Ovdje ću isto tako odabrati samo tog kupca i vidim da sam sad u minusu. Iz tog razloga ću kreirati nekakav novi sandbox koji ću nazvati scenario 1. I taj novi sandbox, u njemu ću reći da ću nekog drugog kupca povećati za, na primjer, 100 komada u kolovozu. Ili 1000 komada. S obzirom da imam ovaj plan financijskih odobrenja, u kojem je definirano da ako nekome prodam više, moram mu dati i više popusta. Zaključujem da u RDG-u mi se iznos mijenja sukladno financijskim popustima. Dakle, bez obzira na to što sam ja nekom prodala, odnosno što planiram da ću nekom prodati više, to mi negativno utječe na krajnji poslovni rezultat upravo zbog tih financijskih odobrenja. Na taj način mogu doći do te poveznice da samo povećanje količine ne treba nužno rezultirati većom dobiti. Ovakav RDG ne želim planirati zato što mi na kraju krajeva dobit manja nego što je bila u Matijinom planu. Znači napravit ću reset svih podataka na defaultnom scenariju. I ovaj plan ću zaključiti.
Znači da je to moj finalni plan i da iz tog finalnog plana želim napraviti izvještaj u Excelu. Znači sada ću napraviti export slice u Excel. Ovu formu izvještaja mogu formatirati na način na koji bi formatirala bilo koji drugi izvještaj u Excelu. Ovo tu je dinamički izvještaj, a to znači da mogu mijenjati tržišta, kupce ili proizvode. Znači sad imam pogled na tržište Hrvatske, drugim klikom mogu odabrati neko drugo tržište ili regiju, na primjer želim pogledati RTG za čitavu Europu. Automatski su mi se promijenili podaci, oni će se mijenjati uvijek dok god sam ja spojena na sustav. Kad se podatak promijenit će se automatski i ovdje u Excelu. Kao nekakvu dodatnu funkcionalnost, ovdje smo stavili nekakvu kocku koja nam gleda market share, gdje smo definirali da Hrvatsku imamo ciljani market share po godinama i po kategorijama naših proizvoda, a taj market share ja mogu pogledati i grafički. Znači mogu vidjeti koliko mi odudara trenutni market share po trenutnom planu od ciljanog market share-a. I ovime zapravo završavamo proces planiranja, znači submitali smo podatke, revieweri su nas prihvatili ili rejectali i za kraj možemo pokazati još dashboard na kojem smo zapravo pripremili skicu samog modela koja pomaže kod analize planskih podataka. Pa će se Matija sada spojiti na tu analizu planskih podataka i pokazat će vam na koji način možete vrlo lako analizirati podatke. Ok, znači tu bi prije nego što otvorim sami dashboard bih htio napomenuti da nemamo nekakav proces eksporta tih podataka, očitavanja u skladište, nego u principu izvor podataka za naš izvještajni sustav u ovom slučaju može biti, to jest u ovom konkretnom slučaju je sama aplikacija i kocke za unos plana. Znači čim je plan finaliziran, automatski su podaci spremni za izvještavanje. Pokazat ćemo jednu vrlo jednostavnu analizu. Nećemo duljiti, bliži nam se polako vrijeme. Ok, malo nas opet rezolucija muči. U principu ništa, vrlo će biti kratak. Ono što bih htio pokazati ovdje je da, na primjer, nekakvim preslagivanjem, ovo je riječ, znači, nije riječ o fiksnom reportu, nije riječ o fiksnom nekom izvještaju sa nekim definiranim pogledom, nego je riječ o nekoj dinamičkoj analizi gdje opet drag and dropom podataka mogu preslagivati se podatke što tablične, što grafičke kako mi paše. Ono što bih htio pokazati je u principu samo funkcionalnost koja je Slađana već spominjala u prijašnjoj prezentaciji, na primjer na koji način mogu prikazati recimo gornja 3 kupca što se tiče moje prodaje. Znači alat u sebi već ima nekakvu inteligenciju ugrađenu gdje prepoznaje podatke unesene unutra i nekakva razvrstavanja slaže po njima. Ono što bi također htio pokazati, na primjer, da mogu posložiti podatke na način da dovučem proizvode u redove, pa da kažem da mi pokaže podatak na siječnju, da mi prikaže kao vrijednosti, kao postotak od zbroja stupca. Znači on mi automatski računa na temelju vrijednosti svake moje kategorije proizvoda koje kasnije mogu i proširiti, koliko je ona postotno sudjeluje u ukupnom prometu, na primjer, toga mjeseca po svim proizvodima. Naravno, sve dinamičke promjene možemo popratiti dolje i na grafu. Ja sad sam tu nešto zbrčkao. Ali ništa, evo u svakom slučaju s ovom analizom i ovim grafičkim prikazom smo završili našu prezentaciju. Pa vam se želim zahvaliti na pozornosti i nadam se da nismo bili dosadni, da vam je bilo zanimljivo. I naravno za sva pitanja smo tu. Sad ovaj tren ili na laptopu poslije. Tako, hvala.